Duhovni svijet je realniji od osjetilnog. Sredstvima obične historije čovjek može naučiti samo mali dio od onoga što je čovječanstvo doživjelo u prahistoriji. Historijski dokumenti ostavljaju samo nekoliko desetina hiljada godina. Ono što nas arheologija i geologija mogu naučiti je vrlo ograničeno. Šta više, sve što je izgrađeno na vanjskim dokazima je nepouzdano. Treba samo posmatrati kako se promijenila slika nekog događaja ili naroda, ne tako udaljenog od nas, kada je otkriven neki novi historijski dokaz. Dovoljno je samo usporediti opise jednog istog zbivanja iz pera različitih povjesničara, da bi se ubrzo shvatilo na kakvim se nesigurnim temeljima stoji kada je riječ o ovim stvarima. Sve što pripada vanjskom svijetu osjetila, podložno je vremenu. I dalje vrijeme razara ono što je nastalo u vremenu. S druge strane, vanjska materijalna historija je ovisna od onoga što je sačuvano u vremenu. Niko ne može reći da je sačuvano ono što je bitno. Ako se zadovoljava tema materijalnim svjedočanstvima, sve što nastaje u vremenu ima svoj izvor u vječnom. Ali vječno nije pristupačno osjetilnoj spoznaji. Ipak putevi za percepciju vječnog su otvoreni za čovjeka. On može razviti sile koje drijemaju u njemu, tako da bude u stanju spoznati vječno. Na određenom visokom nivou svoje spoznaje moći, čovjek može prodrijeti do vječnog izvora stvari. Čovjek proširuje svoju spoznajnu moć, ako nije ograničen samo na vanjske dokaze u vezi sa znanjem o prošlosti. Tada on može vidjeti u događajima ono što čula ne mogu percipirati, onaj dio koji vrijeme ne može uništiti. Činjenica je da ta historija pisana drugačijim slovima od obične historije u teofiziji se naziva Akašina hronika. Našim jezikom je moguće samo dati blidi pojam o toj hronici, budući da naš jezik odgovara svijetu osjetila. Ono što je opisano našim jezikom odmah poprima karakter ovog osjetilnog svijeta, neiniciranom, koji se još ne može uvjeriti u realnost odvojenog duhovnog svijeta putem svog vlastitog iskustva, onaj tko je iniciran, izgleda kao vizionar, ako ne i nešto gore. Onaj koji je stekao sposobnost percepcije duhovnog svijeta putem svog vlastitog iskustva, dolazi do spoznaje prošlih događaja u njegovom vječnom krateru. Oni ne stoje pred njim poput mrtvog svjedočanstva iz prošlosti, nego se pojavljuju u punom životu. U nekom smislu, ono što se odigralo, događa se pred njim. Oni koji su inicirani u čitanje tako živog pisma mogu gledati unutar u puno udaljeniju prošlost od one koju prikazuje materijalna historija. I na bazi direktne duhovne percepcije oni također mogu opisati puno pouzdanije one stvari o kojima govore materijalni historijski događaji. Da bi se izbjegao mogući nesporazum, treba reći da duhovna percepcija nije nepogriješiva. Niko nije slobodan od greške na ovom polju, bez obzira na to koliko visoko stajao. Zato ne treba prigovarati kada saopštenje ne odgovaraju jedno drugom, mada su prednost i tačnost motrenja ovdje puno veća nego u materijalnom svijetu osjetila. Ono što različiti inicirani mogu izvijestiti o historiji i prahistoriji, u bitnom će se slagati. Takva historija i prahistorija postoje u svim mističnim školama. Inicirani opisuje bitno iste stvari u svim vremenima i na svim mjestima. Iz uvoda knjige Akaša kronike, teozofa Rudolfa Steinera,